Stjecanje novih znanja u poljoprivrednoj proizvodnji bit će presudno za uspjeh provedbe programa Od polja do stola. Riječ je o jednom od najvažnijih dijelova Europskog zelenog plana. Kroz njegovo programiranje i budžetiranje koje tek nam predstoji, moramo omogućiti da poljoprivredni proizvođači osvijeste kratkoročno i dugoročno koristi njegove provedbe. Nova znanja će im omogućiti da uz dobre cijene organski proizvode za krajnje kupca povoljnu i zdravu hranu. U isto vrijeme to će doprinijeti smanjenju globalnog zatopljenja, zaštiti okoliša i bioraznolikosti. A dosadašnje iskustvo zaštite autohtonih proizvoda i stjecanja oznaka kvalitete EU za već 25 zaštićenih hrvatskih proizvoda dobar je putokaz. A uz pozdrav iz Europskog parlamenta, dobar rad želim svima na konferenciji.